Europski dan jezika danas je prigodnim programom obilježen na Stradunu. Program obilježavanja već petu godinu zaredom organizirao je Europski dom Dubrovnik, a u svečanosti je sudjelovalo ukupno 111 mladih, učenika dubrovačkih osnovnih i srednjih škola, udruga i institucija. Europski dan jezika se diljem Europe obilježava od 2001. godine i to na inicijativu Vijeća Europe u želji da se promovira ova kulturna jezična raznolikost i da se pokaže da su svi jezici, bez obzira koliko ih ljudi govori, jednako vrijedni.